Samo bih kratko htjela reći sljedeće. U sabornici se upravo raspravlja o izmjenama, devetim izmjenama kaznenog zakona i ono što je u fokusu su izmjene koje se tiču femicida, izmjene koje se tiču ograničavanja medijske slobode. Ono što želim reći da je ovako predložene izmjene su točno ono što smo od Plenkovića mogli očekivati, da se niti Machiavelli ovakvog poteza posramio ne bi. Tamo kad misliš da si doživio najgore što si mogao od njega, naš domaći Plenkijaveli se spusti na novu razinu licemjerja i podmuklosti, pa u iste izmjene zakona strpa navodno rješavanje vrlo ozbiljnog problema femicida u hrvatskom društvu skupa sa ugnjetavanjima medijskih sloboda. I misli da će time što staviti oporbu u nezgodnu poziciju, jer kako ćemo mi glasati protiv nečega gdje se navodno rješava femicid? Obzirom da izmjene koje se tiču femicida su iznimno manjkave, nepotpune i ne rješavaju problem, a istovremeno se želi ukinuti novinarsku slobodu da ne bi evo novinari otkrili entu aferu po redu HDZ-a, Klub socijaldemokrata nema apsolutno niti trenutka sumnje da ovakvom prijedlogu zakona treba glasati protiv i upravo to ćemo i napraviti. On ima situaciju gdje mu se u javnom savjetovanju javljaju suci i daju govore kontra ovakvog prijedloga zakona. On nema, govorimo o Malenici i o Plenkoviću, on nema mehanizme da u svom sustavu pravosuđa, govorim da je njegov jer ga je do kraja osakatio, natjera tužiteljstvo i suce da postupaju po već postojećim propisima, a kamoli da im nametne nove. Njemu tužiteljstvo nedavno slavonsko čovjeka koji sjekirom ganja ženu jer nije na vrijeme dobila plaću koda ju sama sebi isplaćuje, predlaže, zamislite koju kaznu, oduzimanje sjekire. I misli da se time rješavaju problemi. On ne može ni svoje tužiteljstvo, ni svoje suce natjerati na minimalnu edukaciju, a kamoli da će im nametnuti poštivanje novih odredbi. Primjerice, ukida, pojačava vremenske kazne, ali ne dira one odredbe koje se tiču ublažavanja kazni ili otegotnih okolnosti. Pa nije rekao da branitelj ne može biti manje kažnjen zato što je branitelj nakon što ubije svoju ženu. Ovo je licemjeran prijedlog zakona i mi ga svesrdno ne podržavamo. Zahvaljujem.